Dobro večer. Buonasera tutti. Evo u jednoj čudnoj noći muzeja, ali ipak održanoj noći muzeja, pokazali smo da ni hladnoća ni kiša ne može ništa. E così siamo qua fuori su un posto che una volta era mare. Znači, možda se onako simbolično nalazimo na Piazza al Ponto, odnosno trgu na mostu, koji je nekad spajao Rovinjski otok sa ostatkom kopna, koji je nasipan u 18. stoljeću i možda je to pravo mjesto da čujemo što se nalazi ispod naših nogu. Quello su quale l'uomo non poteva fare niente è quello che abbiamo ricevuto e poi dopo abbiamo fatto ponti, abbiamo un po' sposto il mare e altre cose. Evo, predstavljam vam večeras, jako mi je drago da je s nama akademik Igor Vlahović, jedno od naših najistaknutijih geologa, koji će nam reći kakva je u biti geološka slika Istre, ukratko. Evo, gospodin Vlahović, puštam vam. Hvala lijepa. Evo, meni je jako drago biti ovdje u noći pred muzejom, nije baš noć muzeja, nego noć pred muzejom. Jako mi je drago biti u Istri, jer ja u Istri geološki radim od 1988. godine. Moja tema diplomskog 89. je bila u Istri, magisterij 93. u Istri, doktorat 99. u Istri i puno tog sam i poslije radio u Istri. Zadnja geološka istraživanja Istre koja sam radio su bila jučer i prekjučer. Tako da ovo je moja na neki način geološki dom i uvijek se vrlo rado vraćam. Pokušat ću vam malo predstaviti kako mi gledamo Istru. Vi živite ovdje i vi ste nekako sa zemljom i kamenom povezani prirodno. A mi sad gledamo malo koje je podrijetlo toga, kada je Istra nastala, kada je postala ovakva kakva je i koji su to procesi bili. Ovo je pogled sa vrha Učke i ovo je padina Učke prema zapadu. Ovo je drugi dio značajan Istre, to je Pazinski flišni bazen i ovo ovdje je zapadna Istra, evo, mi smo negdje ovdje. Znači, Istra je puna prekrasnih geoloških vidika, ovo je već područje Čičarije i malo ćemo reći kako je to nastalo. Ako pogledamo geološku kartu Republike Hrvatske, onda vidimo da se ona generalno sastoji od dva potpuno različita dijela. Jedno je Panonski bazen, znači ovo područje otprilike od Karlovca prema sjeveru, gdje imamo neke stare planine i imamo puno mlađe naslage koji ih prekrivaju, u njima imamo naftu, imamo plin. S druge strane od Karlovca, čim krenete na jug, odmah vidite da dolazite na Brežuljke i dolazite u područje koje je nekad bila Jadranska karbonatna platforma, to je zapravo ono što danas zovemo Dinaridima. Jedini dio Republike Hrvatske koji nije ni u Panonskom bazenu, ni u Dinaridima je ovaj mali dio koji je Istra. Znači zapadna Istra, sve južno od Čičarije i ono ispod samog vrha Učke, sve dalje jedan stabilni dio nekadašnje velike jadranske mikroploče. Znači to je jedan jedini neporemećeni dio Hrvatske. Ovo je geološka karta, jedna pojednostavljena, u kojoj vidite naravno ovdje puno rasjeda, čuli ste puno o rasjedima ovih dana, nažalost neki su rasjedi kod nas vrlo aktivni, imali smo potres u Zagrebu, imali smo ovaj nesretni potres u Petrinji i ovo je zapravo područje Dinarida gdje imamo jako puno rasjeda koji su mnogi i aktivni. Ovaj dio ovdje vidite da ima puno manje rasjeda i to je zapravo područje, kako mi kažemo, stabilne Istre. Istru geološki možemo podijeliti u Čičariju i Učku, koje su zapravo dio Dinarida. Južni dio je negdje između Dinarida i zapadne Istre i zatim imamo zapadno-istarsku antiklinalu, to je ovo gdje smo mi sada. Znači jedno široko, vrlo blago nagnuto područje i imamo Pazinski bazen na sjeveroistoku i antiklinalu Savudrija-Buzet na samom sjeveru. Znači ovo je jedna vrlo pojednostavljena geološka građa Istre, s time da su najstarije naslage u Istri upravo ovdje, ove su mlađe i ove su najmlađe.
Znači, imamo nekakvu zonalnu građu i ona je vrlo lijepo očuvana upravo zbog toga što je Istra prilično neporemećena geološki. Koliko su stare stijene od kojih je izgrađena Istra? Nama su naravno milijuni godina jedinice. Kako znamo uopće koliko su stijene stare? Znamo po tome što u njima nalazimo fosile i neki od tih fosila su živjeli vrlo, vrlo kratko, ali na širokom području. I onda ako nađemo točno te fosile ili neku njihovu zajednicu, znamo točno koliko su stijene stare. Evo, ovo su orbitoline, vrlo karakteristične foraminifere, recimo u Kamfanaru ih ima, ovo su zelene alge, ovo su isto foraminifere. Znači, na temelju njih, kad ih nađemo u stijenama, mi možemo jako precizno utvrditi kolika je starost. U nekim stijenama to možemo napraviti apsolutnim datiranjem, znači imamo radioaktivne izotope, mjerimo vrijeme poluraspada i možemo jako dobro, vrlo precizno, ponekad i u nekoliko desetaka tisuća godina odrediti koliko je neka stijena stara. I ako gledamo, najstarije stijene u Istri su u Limskoj Dragi i u području Monsene, znači to su stijene jurske starosti, stare 168 do 145 milijuna godina. Jura je ono što svi klinci znaju, Jurski park. Nažalost, ako smo baš znanstveno točni, Jurski park nema veze s Jurom, svi oni dinosauri koji su tamo su kredni. Samo što je, nažalost, Cretaceous park nije zvučalo tako dobro, pa su onda kredne dinosaure premjestili u Juru. Kao što ćemo kasnije malo čuti, Istra je regija u Hrvatskoj sa 95% svih nalaza dinosaura koje imamo su upravo u Istri, njihovih tragova. Mlađa jedinica je ova tamno zeleno označena, to je Donja Kreda, znači ove su stijene stare 168 do 145 milijuna godina, ove su stare od 145 do 100 milijuna godina, ove svjetlo-zelene, to je Gornja Kreda, one su stare od 100 milijuna godina do 84 milijuna godina i imamo paleogenske naslage, one su puno mlađe, od 55 do 35 milijuna godina, to je ovo narančasto označeno. Ovo što je ovdje označeno žučkasto su najmlađe naslage u Istri, one su kvartarne starosti, znači od 2,6 milijuna godina na ovamo. Znači to su daleko najmlađe naslage koje imamo. Ako pogledamo malo kako izgleda geološki stup, to mi radimo tako da snimamo jedan po jedan sloj. Ako idete na plažu, vidite, svi ste vidjeli da su te naslage slojevite. Znači imate, slojevi su ovdje vrlo blago nagnuti i kad biste zbrojili debljinu svih slojeva u Istri, došli bi do nekakvih 2,5 do 3 tisuće metara. Znači to je jedan vrlo, vrlo debeli paket naslaga koji je blago povijen. I ono što je nama kao geolozima vrlo zanimljivo, da to nije kontinuirani slijed, nego u nekim razdobljima imamo praznine u slijedu, to su uglavnom naslage koje su nastale u moru, znači u nekim trenucima je ta naša platforma bila izvan površine i naslage se nisu taložile. To je nama vrlo važno jer recimo ovo ovdje, ova praznina tu je zapravo praznina koja nam pokazuje kad su se zapravo prve velike tektonske promjene dogodile u Dinaridima, kad je na sjevernom rubu oceansko dno izdignuto na Dinaride. Ovo ovdje je jedna vrlo značajna promjena isto u cijelom Mediteranu zabilježena kad su mnoge platforme potonule, a neke zauvijek postale kopno. I ovo je veliki razmak između krede i paleogena jer u ovom dijelu Istre mi nemamo najmlađi dio krede i nemamo najstariji dio paleogena. Znači ono vrijeme kad su izumrli dinosauri, nažalost ovdje nemamo. Kao što vidite zapravo u slijedu vremenskom mi zapravo otprilike pola vremena uopće nemamo zabilježeno, a ipak imamo tolike tisuće metara naslaga. Kad gledamo geološko vrijeme, ovo je znači podjela za cijeli svijet, 4 milijarde i 600 milijuna godina, to je trenutak nastanka sunčevog sustava, pa tako i Zemlje. Nekih 50 milijuna godina poslije odvojio se Mjesec od Zemlje, jedan planetoid je udario u Zemlju, jedan komad je izbio van, taj komad je počeo kružiti oko Zemlje, to je današnji Mjesec. Zbog toga nam je i cijela os Zemlje nagnuta, pa zato imamo godišnja doba. Da nam os Zemlje, da nije bilo tog udara, os Zemlje bi bila vertikalna i imali bi jednako vrijeme cijelu godinu.
Ako gledamo koje su nam najstarije stijene uopće koje imamo zabilježene, to su stijene stare 4 milijardi i 400 milijuna godina koje danas nalazimo na mjesecu i Apollo misija je donijela te uzorke na Zemlju. Na Zemlji najstarije stijene koje imamo su stare malo više od 4 milijarde godina. Evo sad ima jedan nalaz u Australiji, moguće otprilike 4,2 milijarde godina. Najstarije stijene uopće u Europi su stare negdje oko 3,5 milijarde godina i nalaze se na skandinavskom štitu. Najstarije stijene u Hrvatskoj su stare, mi kažemo, samo 600 milijuna godina. Znači, to je kraj Prekambrija, tako da najstarije sedimentne stijene su stare otprilike 400 milijuna godina i najstarije stijene u Dinaridima su stare nekakvih 310 milijuna godina. Nalaze se u području Velebita. U Istri najstarije stijene, kao što smo rekli, su stare negdje oko 168 milijuna godina. Imamo i mlađih, imamo i ovih najmlađih, ali u Istri imamo i starijih stijena, samo se one nalaze ispod naših nogu. Znači, ako bismo otišli negdje blizu bolnice ove tamo na sjeveru, nalazi se jedna duboka bušotina, duboka je otprilike 4100 metara, to je INA radila negdje 70. godina prošlog stoljeća i oni su izbušili puno starije naslage, znači najstarije naslage koje se tu nalaze ispod nas su stare negdje oko 260 milijuna godina, naravno postoji starije, samo su dublje. Od kakvih je stijena izgrađena Istra? Vrlo vjerojatno ste i sami vidjeli da većina stijena koje se nalaze ispod ovog pokrivača, ispod zemlje, su vapnenci. To su one stijene koje ćete naći na svim plažama. Jedino što nisu vapnenci su stijene u flišnom bazenu oko Pazina. Znači, kad idete prema rijeci, prema tunelu Učka, onda prolazite kroz onaj brežuljkasti dio gdje vidite one zelenkaste, žučkaste, smečkaste stijene. Nekad imaju neke tanke prosloke kao napolitanka, to su flišne naslage. Ovo ostalo su sve vapnenci. I ono što je nama zapravo najzanimljivije u vapnencima je njihov sastav. Mi u njima možemo puno toga zaključiti na temelju kakva su zrna, ali zapravo je 98% vapnenca organskog podrijetla. Tako da zapravo su to jedne žive stijene i kada pogledamo, to su ili sitno razdrobljeni skeleti ili dobro očuvani skeleti puno različitih vrsta organizama koji su nekad živjeli na tim platformama karbonatnim u toplim morima. Postoje plitkovodne naslage koje su vrlo brzo taložene i postoje dubokovodni vapnenci koji se talože u oceanima, ali oni se puno sporije talože. Kad pogledamo, to je cijeli niz različitih organizama i ti organizmi su evolucijski bili vrlo različiti i upravo zbog toga što se jako mijenjaju, mi možemo prema njima vrlo dobro odrediti starost naslaga. Gdje je to zapravo nastalo? Ako pogledamo kartu ovog cijelog našeg područja sjeveroistočne obale Jadranskog mora, onda vidimo da takvih naslaga ima, evo rekli smo negdje do Karlovca, oko Banja Luke i skroz do Crne Gore, čak prilaze dijelom i u Albaniju. Sa druge strane nalaze se duboko ispod mora. Znači, evo ovdje negdje Palagruža, mi imamo zapravo takve naslage jako daleko ispod mora. To se zna na temelju bušotina i na temelju geofizičkih istraživanja. Znači, ovo je bilo jedno duboko more već zadnjih 200 milijuna godina, a ovo je naša plitkovodna karbonatna platforma. Zovemo je Jadranska karbonatna platforma. Ona je najsličnija onome što danas imamo na Bahamima. Ako pogledate, to je otprilike izgledalo ovako. Postojali su neki otoci i upravo je najveći otok od svih u to vrijeme bila Zapadna Istra. Ovo gdje smo mi sad je bio najveći otok koji uopće znamo u području Jadranske karbonatne platforme. Tu su postojali pličaci na kojima su nastale takve karbonatne stijene i postojali su i neki dublji zaljevi. Evo, kao što na Bahamima ima zaljev koji zove Tongue of the Ocean, tako je i kod nas postojala dva zaljeva, jedan na sjeveru i jedan na jugu. Ako pogledamo kako izgleda danas naša naslage Jadranske karbonatne platforme,
i ako ih rastegnemo, zašto? Zato jer su one zbog tektonike sabijene, tako da se širina platforme znatno skratila. Onda ako je usporedimo sa Bahamima vidimo da je veličina gotovo jednaka, pa čak i orijentacija vrlo slična. I zato su nama Bahami jedan od stvarno jako dobrih uzoraka na kojima možemo promatrati kako danas nastaju takve stijene. Za razliku od Bahama koji su stvarno unutar oceana, naša je platforma prema jugu bila povezana preko Albanije, Grčke, Turske do današnje Afrike. Ako pogledamo kako izgledaju te stijene, ove najstarije stijene, znači karbonatne stijene, jurske i donjokredne i gornjokredne starosti, možda jedan od lijepih primjera je vrlo blizu nas u nalazištu boksita Rovinj 1, gdje imamo starije naslage ispod, zatim imamo boksite, to je ruda aluminija koja je nastala tako da su vjetrom donešeni materijali na kopnu, znači to je bila jedna od onih kopnenih faza što smo rekli. Na tom kopnu je taj materijal snašan u rupe, u depresije, vrtače i tamo je nastao boksit. To je danas se koristi za punila, ali se svojedobno koristi malo više u industriji. I ono što je zanimljivo, boksit je hrvatski nacionalni mineral. To malo tko zna. Zašto? Upravo zbog toga što je prva uporaba boksita u svijetu bila u Hrvatskoj. I to u Istri. U dolini Mirne postoji nekoliko današnjih starih rudarskih lokacija i tamo je postala jedna tvornica koja još u 17. stoljeću proizvodila alaun ili stipsu. To se koristilo u industriji za štavljenje kože i to je zapravo prva uporaba boksita u svijetu. Tek puno kasnije u Le Beau u Francuskoj, po kojem je dobio ime boksit, tamo je počela eksploatacija boksita za proizvodnju aluminija. Druga zgodno mjesto gdje to možemo jako lijepo vidjeti je upravo Zlatni rt, nedaleko od nas, gdje vidite ovdje smo imali u to vrijeme jednu depresiju i imamo 30 metara debeli sloj boksita između starijih i mlađih naslaga, a ovdje su te dvije jedinice vrlo blizu jedna druge, znači samo 10 do 20 cm močvanih sedimenata. Ove stijene su starije 10 milijuna godina nego što su ove. I to je nama jako, jako zanimljivo i vrlo korisno za rekonstrukciju događaja. Ovo je kamenolom Kirmenjak, znači to je jedan od najvažnijih vrsta građevinskog kamena u Hrvatskoj. Znači to je kamenolom Kirmenjak blizu Poreča, u kojem ovo okruglo što vidite su tragovi otisaka dinosaura. Ovo je jedan poprilično vrijedan svjetski fenomen, jedna površina na kojoj se nalazi 984 traga dinosaura. Ovi dinosauri, kao što vidite, ovi okrugli presjeci, to su dinosauri sauropodnog tipa, znači oni kao brontosauri, diplodokusi, oni što su imali 4 noge, dugačak rep, dugačak vrat i bili su biljožderi. Nešto što je tu zanimljivo, jedan kolega je radio doktorat tamo i on je vrlo detaljno izmjerio te tragove i zapravo je zaključilo da je bilo nekoliko različitih skupina dinosaura i među njima su bile prave obitelji. Bilo je recimo jedan gdje su bili mama, tata i 2 mala dinosaura. Oni imaju tako jedan lijepi trag i evo, ostalo je to. To je vrlo, vrlo rijetko se može očuvati, tako da je to zapravo jedan stvarno fenomen i vrlo, vrlo vrijedna i zaštićena površina. Druga, vrlo zanimljiva i geološki zaštićeno područje, znači geološki spomenik prirode se isto nalazi vrlo blizu ovdje. Na izlazu iz Rovinja prema Balama nalazi se kamenolom Fantazija, koji je dobio ime po tome što stvarno ima ovako neobične stijene, tamno sive, svjetlo sive. One su nastale na samom početku krede i nastale su u vrlo neobičnim uvjetima. Takvi uvjeti se ne nalaze često na platformi, tako da evo, jučer smo baš to istraživali, jer nadamo se da ćemo objaviti jedan zanimljiv znanstveni rad o tome. Zašto? Unutra se nalaze
neki od slojeva. Postoje 3 sloja koji u sebi sadrže tragove drevne tektonike. I ovo, ako ste čuli sad kad je govorila se Petrinja, govorilo se o likvefakciji, znači o deformaciji koja nastaje uslijed potresa, kada stijena izgubi potporu i ponaša se zapravo kao tekućina. Ovo što ovdje vidimo je likvefakcija stara 144 milijuna godina. Također jedan potres i smatra se da su za likvefakciju potrebno minimum 6 magnituda po Richteru. Znači evo ovaj naš potres u Petrinji je bio 6,3. Znači ovo se smatra da isto ono što je napravilo ovu strukturu tu, gore je zaravnato jednim mirnim slojem dalje, da je ovo zapravo posljedica potresa, evo, takve magnitude prije skoro 150 milijuna godina. Isto tako imamo još jednu pojavu, slušaju ste isto o rasjedima, znači rasjedi su aktivni, ovo je jedan mali aktivni rasjed, isto star 144 milijuna godina u kamenolomu, vidite da je ovaj blok po rasjednoj površini se izdigao na ovaj blok ovdje. Znači, mi to zovemo reversnim rasjedom. Ovo je recimo nešto što govori da je u tom trenutku bio potres vjerojatno magnitude preko 5. Znači, u doba najstarije krede mi smo u ovom području imali puno više tektonike nego što je srećom imamo danas. Ono što smo također zanimljivo našli u slijedu su brojne pojave kopnenih sedimenata. Znači, Istra je za razliku od drugih dijelova Jadranske karbonatne platforme puno češće bila okopnjela. I upravo je to i razlog zašto ovdje imamo puno više dinosaura nego što ih imamo bilo gdje drugdje, jer oni su morali imati ne samo biljke, nego su morali imati i slatku vodu. I ovo ovdje što vidimo, to je jedan 130 milijuna godina star sloj koji je nastao na kopnu. Ispod su marinske naslage, morske, iznad su opet morske naslage. Ovo možda prepoznajete ako idete negdje, ako imate blato pa nastanu one pukotine isušivanja. Ovo su pukotine isušivanja, vidite onakvi nepravilni poligoni. Samo su stare 129 milijuna godina. To je isto jedan izuzetno vrijedan, geološki vrlo zanimljiv lokalitet. To su kolone kraj Bala. To je mjesto gdje su nađene najveći broj kostiju dinosaura u dinaridima. Uopće preko 300 kostiju. Kako to izgleda? Ovo je jedan mol. Ovo su stijene koje imaju u sebi ovakve desikacije, što znači da je to bilo kopno u to vrijeme. I kao što vidite ovdje, sa ruba ovo su močvarni sedimenti. Ovi tanko pločasti sedimenti su močvarni sedimenti, unutra imamo slatkovodne alge i sa ruba su se odlamali veliki komadi blokova kamena, a dinosauri su upadali u tu močvaru. Močvara je bila nekako promjera oko 200 metara i ispod mora se nalaze izuzetno vrijedni ostaci dinosaura. Nažalost, mnoge su kosti bile otuđene. Danas je puno toga vraćeno. U Balama ima jedan mali muzej, pa ako vas zanima da odite tamo, bit će vam zanimljivo vidjeti kako izgledaju istarski dinosauri. A ovo je jedan kralježak dinosaura, ovo je kovanica od 5 kuna, možete vidjeti znači koliko je to je kralježak ove veličine, otprilike 20 cm. Tako da kad su njih bolila leđa, to nije bilo dobro. Ovo je otisak jednog dinosaura sa Brijuna, star nešto manje od 130 milijuna godina. Ovo je za veličinu, za usporedbu geološki kompas. To je, stopa je dugačka 35 cm, a recimo stopa Tyrannosaurusa rexa kao ono najvećeg proždrljivca je bila 45 cm. Znači gotovo jednak je, malo manji dinosaur. Njegova visina kuka je bila 2 metra i računa se da je bio težak otprilike 3 tone. I ovo je dinosaur terapodni, znači koji ima kandže, ima stopalo slično današnjim pticama i oni su mesožderi. Znači to je jedan mesožder star 127 milijuna godina. Ovo je isto jedna zanimljiva struktura u balama, to su cijanobakterije, mi to zovemo stromatoliti. One su zanimljive po tome, recimo kad nekad idete na nekim plažama imate velike ploče i onda imate one zelene, onako ljigave
prevlake na koje se poskliznete pa se ljutite, to su cijanobakterije. To je jedan od najstarijih oblika života na zemlji, stare su preko 3 milijarde godina, ove su stare tu 127 milijuna godina i one su zaslužne zapravo za uspostavu prvog kisika, slobodnog kisika u zraku, prije nekakvih 2 milijarde godina. Do tad je život bio puno teži jer nije bilo slobodnog kisika, upravo su cijanobakterije napravile prvi slobodni kisik na zemlji. Sad smo još mlađe, oko 120 milijuna godina. Ovo je, ako idete u Limsku dragu, vidite, ovo je vrlo debeli paket stijena. To je takozvani istarski žuti ili kamfanar, jedan isto tako izuzetno vrijedan građevinski kamen. Ovo je kamenolom kamfanar u kojem vidite da se danas uglavnom ne rudari na klasičan način, nego se rade u kamenolomu, nego se rade ukopi, znači rudari se kamen, stvarno se rudari kamen. Ti su kanali vrlo dugački, široki, u njima se mogu održavati koncerti, u njima se mogu uzgajati gljive i ono što je vrlo bitno tu, puno manje se nagrđuje okoliš. Tako da to je, evo, ajde, jedan lijepi trend. I ovaj kamenolom u Kamfanaru je nekoliko godina bio najveći kamenolom u Europi. Isto tako jedna zanimljiva činjenica za Istru. Ovdje je jedna od onih stratigrafskih praznina na vrhu tog kamenoloma. Tu nam fali 18 milijuna godina. Znači, ove stijene su 18 milijuna godina mlađe od ovih koji se nalaze samo metar ispod. Ovo je taj kamen, vrlo često ga nalazite u zgradama i ovo su ove smeđe mrlje, to su crvene alge, a ovo su neobični rudisti iz skupine Tukazija. Ako krenemo na sam vrh Donje Krede, ovo je područje Cintinera kod Banjola u južnoj Istri. Ovdje vidite mirne, neporemećene slojeve gore i dolje, a vidite da je ovaj sloj se popeo jedan na drugi. Ovo mi zovemo slump, to nam je dokaz da smo imali opet tektoniku i da smo imali blago nagnute padine. Znači, na prijelazu iz starije u mlađu kredu imali smo opet puno tektonike. Imali smo i produbljenje, ovo su posebne strukture koje nas jako vesele kad ih nađemo, vrlo su rijetke u vapnencima. Ovo u kamenolomu Vinkuran, u onoj staroj kavi Romani, mjesto odakle uzet najveći dio blokova za izgradnju arene u Puli. Na samom dnu vidljive su ovakve zanimljive strukture. Ovo su zapravo rupe u stijeni koje su napravili rakovi. Rakovi vrlo slični današnjim škampima, dekapodni rakovi, i oni su zapravo ne samo da su bušili sebi nastambe u stijeni, nego su ih vrlo pažljivo zid napravili oko njih i tako nam je to ostalo sačuvano. Ovo je vrlo rijedak jedan primjer, to smo isto publicirali u jednom poznatom časopisu. Ovo je otok Frašker, blizu Banjola, na kojem se vidi zapravo stijene koje su u kamenolomu Vinkuran. Ovdje su zapravo Rimljani počeli i probno eksploatirati kamen, onda su zaključili da nije dobar i onda su otvorili kavu u Vinkuranu. Oni su bili fantastični geolozi, to je stvarno nešto nevjerojatno i mi kad tražimo vrste kamena koje su oni našli, oni su već sve najbolje pokupili. To je nevjerojatno. Ono što je ovdje zanimljivo je da je to bila jedna padina i slojevi su bili ravni ispod nje, a onda su ovi slojevi, mi ih zovemo klinoforme, polako ispunili taj prostor i upravo je kamenolom Vinkuran, odite kad ste u blizini Pule, malo južno od Pule, vrlo lijep jedan veliki kamenolom i vidjet ćete čak i ostatke pašarina, znači struktura koje su nastale kad su rimski robovi kucali dljetima i odlamali komade kamena. To se tamo fantastično vidi na ulazu s desne strane i to je stvarno, to se mora sačuvati kao spomenik ljudskog truda, evo, ako ništa drugo. Ovo je otok Fenoliga na samom jugu Istre. Sad smo evo već u Gornjoj Kredi 95 milijuna godina. Ovo ovdje što vidite su ostaci dinosaura. Ovo je isto jedan trag, vidite koliko stopa ima, evo ovako ide trag.
Danas, nažalost, ti tragovi se već slabije vide, zato jer erozija mora radi svoje, to je vrlo nizak otok. Prije 20 godina su se vidjeli fantastično, danas se vide, za 20 godina pitanje hoće li se uopće više vidjeti tragovi, ali velim, izuzetno su zanimljivi. Mlađe naslage, paleogenske naslage su nastale zapravo samo u sjevernom dijelu Istre. Zašto? Zato jer je ovaj dio uglavnom bio kopno, bio je izdignut, a ovdje je upravo polako dolazilo do sudara, do tog geološke kolizije i formiranja dubljih bazena. Znači jednostavno naša se podloga svinula pod pritiskom Afrike koja je gurala prema Europi i došlo je do deformacije. I u takvom bazenu imali smo plitke naslage uz rub, a sve dublje prema sredini bazena. Te plitke naslage su foraminiferski vapnenci, ovo je recimo hum, bili ste možda kod huma, blizu Roča, ima mlinovi i tamo su, ovo se zove lokalitet korita, zato što to rijeka izdubila prekrasna korita u tim foraminiferskim vapnencima koji su izgrađeni gotovo u potpunosti od sitnih jednostaničnih organizama. Vidite ih i prostim okom, znači možete otkucati malo kamen i one se vide, dugačke su neke i po 7-8 mm, neke čak i 20 mm. Ono što je tu zanimljivo, kad biste recimo uzeli komad kamena iz Keopsove piramide i kad bi uzeli komad kamena iz blizine Roča, teško bi rekli koji je koji. To su zapravo izuzetno slične stijene. Znači, nešto od čeg su izgrađene piramide zapravo imamo i mi ovdje. Imamo i bosanske piramide, očito, pa onda možda to ima nekakve veze. Šala. One mlađe naslage koje smo rekli, koje su nastale u dubljem bazenu, to su takozvane flišne naslage. Ovo su padine Učke, ovo je već Čičarija. Ovo su padine Učke, vidite, to su lapori, to su glinovite stijene koje ne propuštaju vodu, vrlo su nam bitne radi hidrogeologije, radi snabdijevanja pitkom vodom. I ono što se u njima nekad nađe, ovo je baš dublji dio u kojem su samo ti lapori, ali imamo i plići dio u kojem ima i prosuvaka pješčenjaka i to se može jako lijepo vidjeti, recimo kad idete uz Pazin pa idete prema tunelu Učka, onda s lijeve i s desne strane prolazite kroz takve naslage. Znači to su naslage stare oko 40 milijuna godina, to su već jedne od najmlađih naslaga u Istri. I najmlađe naslage u Istri koje nalazimo su puno mlađe, one su mlađe od 2,5 milijuna godina. To su, evo ovo svjetlo žučkasto su prikazane velike takve površine, to su dijelom naslage uz rijeke, znači aluvijalne naslage, šljunci, pjesci, u njima se zadržava voda, iz njih se uglavnom i crpi veliki dio vode koju pijemo. Ovo je područje ispod Učke, znači Čepić polje, Boljunsko polje. Većih pojava ima i u južnoj Istri, ima i u zapadnoj Istri većih kvartarnih pojava. Jedna jako lijepa pojava, jako dobro istražena upravo tu preko puta Kamenoloma Fantazija, znači kad idete prema Balama, i u sjevernoj Istri ima jako puno kvartarnih naslaga. Što se zapravo događalo u najmlađoj geološkoj povijesti? Gledat ćemo samo zadnje ledeno doba. Prije 18.000 godina je bio vrhunac ledenog doba. Ledene kape su sišle skroz do recimo sredine sjevernoameričkog kontinenta. Njemačka i Poljska su bile pod ledom, Alpe su bile pod ledom, Velebit je bio pod ledom, Biokovo je bilo pod ledom i ta količina vode je jednostavno vezana u velike ledene pokrove i razina svjetskog mora je bila 125 do 128 metara niža nego danas. I recimo u to doba vi ste bili puno dalje od recimo mora nego što je, ne znam, Sarajevo. Zašto? Zato jer jednostavno Jadrana gotovo da nije bilo. Ovo je Jabučka kotlina, znači ovdje je otok Jabuka. To je jedini ostatak mora koji je u to vrijeme postojao. Ovo sve je bilo kopno. Rijeka Po se kod Jabuke uljevala u more. Prije 10.000 godina more je već počelo se znatno dizati i evo već je oko rijeke bilo, oko današnje rijeke je već bilo mora.
recimo ovdje južno od Istre vrlo blizu bilo more i to je recimo doba kad su već živjeli normalni današnji ljudi. Ako se sjećate priče o neandertalcima, oni su živjeli otprilike prije 200-250 tisuća godina do prije 30-35 tisuća godina. Suvremeni ljudi su prije 200 tisuća godina počeli nastajati, prije 65 tisuća godina su izašli iz Afrike, otišli na nekoliko različitih mjesta i mi recimo ovdje baš kod Učke imamo jako lijepe u Pupičinoj peći, u Veloj Dragi, jako lijepe ostatke ljudske djelatnosti u zadnjih 10 tisuća godina, 8 tisuća godina, 5 tisuća godina, 3 tisuće godina, čak i nešto iz rimskog doba. Znači tu su bili uglavnom stočari, vidi se i tranzicija od jednog, od ljudi koji su se selili, prešli su u ljude koji su stacionarno živjeli i koji su uzgajali stoku, vrlo različitu, ali uglavnom ovce, koze i nešto manje goveda. Tako da u to doba su već ovdje stvarno živjeli ljudi koji su bili vrlo slični nama. Možda su bili malo niži od nas, malo dlakaviji od nas, imali su malo kraće, male prste, ali više manje. Da danas takav čovjek prođe, ne bi se ništa čudili. Prije 5000 godina more je čak bilo nešto malo više nego danas i današnja Venecija je bila pod morem. I ovo je situacija danas. Znači danas se more diže, ono što je bitno, to nažalost rezultat ljudskih aktivnosti. Prirodno je to isto, proces je dijelom i prirodan, ali čovjek nažalost su jako pripomaže svojim negativnim djelovanjem, klimatskim promjenama koje su danas stvarno već takve da se moramo stvarno brinuti kako će buduće generacije živjeti. Ovo su najmlađe naslage recimo u području kamenjaka, ovo su znači kredni vapnenci, ovo gore su naslage koje su doletjele vjetrom, to je takozvani prapor ili les, isto ono što je na Susku ili na Unijama, to se nalazi i u području Istre i nalazi se puno terarose. Tako da je ona podjela, ako znate svi podjelu na sivu, bijelu i crvenu Istru, crvena Istra je upravo zbog terarose, zbog zemlje crvenice. Ono što je zapravo bitno je shvatiti da se u geologiji sve stalno mijenja. Kontinenti se stvaraju, kontinenti se raspadaju kroz geološku prošlost. 4 ili 5 puta su svi kontinenti bili zajedno pa su se raspadali, selili i kretali. I ono što je nama isto vrlo važno je vidjeti gdje je to područje bilo kad su nastale stijene. Ako se sjećate, rekli smo da je većina tih naslaga u Istri, negdje 90% naslaga u Istri je vapnenačko. Znači, vapnenci su nastali u plitkim i toplim morima. Ako pogledate gdje danas nastaju, nastaju u Arapskom zaljevu, Crvenom moru, nastaju nešto malo kod Madagaskara, nastaju u Indoneziji, u području jugoistočne Azije, oko Australije i nešto uz obale Južne Amerike i ovo su Bahami. Znači, ako pogledate, to je sve između 30 stupnjeva sjeverne i 30 stupnjeva južne zemljopisne širine. Samo tamo gdje je more toplo i gdje je more čisto i jednostavno gdje nema drugih utjecaja. To tako je bilo i u geološkoj prošlosti. I sad ako pogledamo gdje smo mi bili u to vrijeme, onda ćemo shvatiti puno toga kakav imamo slijed naslaga. Kako to možemo znati? Možemo znati po tome što u stijenama se nalaze vrlo, vrlo mali magnetići, to su čestice nano veličina, koje kad padaju na dno, onda se orijentiraju prema tadašnjem magnetskom polju. I lijevo, desno pokazuju ravno prema sjeveru u to vrijeme, a gore dolje pokazuju gdje su u odnosu na ekvator. Znači, ako su na ekvatoru, onda stoje potpuno paralelno sa dnom, a što su dalje prema sjeveru ili prema jugu, su sve strmije i strmije nagnute. I ako uzmemo posebne bušilice i njima izbušimo jezgre u sedimentu, vrlo pažljivo orijentirane, i stavimo ih u ovaj smiješan stroj, koji košta nekakvih 500.000 eura,
onda možemo izmjeriti stari magnetizam u tim stijenama i možemo vidjeti gdje su se stijene u odnosu na današnje polove nalazile. I na temelju toga, na temelju puno stotina i tisuća takvih mjerenja diljem svijeta, za različite kontinente su rekonstruirani njihovi putovi. I kad se to stavilo na cjelokupnu rekonstrukciju, onda vidimo da je ovo današnja situacija, da je ovo današnji raspored kontinenata, ali koji je u prošlosti bio potpuno drugačiji. I sad ćemo na brzinu proći kroz 540 milijuna godina, znači samo zadnjih 540 milijuna godina, paleozoik, mezozoik i kenozoik, da vidimo kako su se kontinenti kretali. Ovdje inače postoji i sastav atmosfere. Kad bi imali vremena, malo bi govorili o tome, sastav atmosfere se strašno mijenjao kroz geološku prošlost. Nešto što se još mijenjalo je duljina trajanja dana. Svakih 200 milijuna godina dan postaje 1 sat duži. Tako da je na početku Zemlja imala dan trajanja između 11 i 12 sati, onda se to počelo usporavati i danas, recimo prije 200 milijuna godina je dan trajao 23 sata. Ono što ćemo ovdje vidjeti je zapravo, evo, ovo je naša pozicija, ovaj bijeli kružić je pozicija današnje Istre. I sad ćemo se vratiti u geološku prošlost pa ćemo vidjeti kako su se kontinenti kretali. Ove dvije crvene strelice vam pokazuju 30 stupnjeva sjeverno i 30 stupnjeva južno od ekvatora, znači mjesto gdje se mogu taložiti plitkovodni karbonati. Pa ćete vidjeti da je naša platforma jako dugo vremena bila upravo tu. Prije 540 milijuna godina mi smo bili na današnjem južnom polu. Znači, nekakvih 15.000 kilometara dalje nego što smo danas. I sad ćemo svaki put kad ja kliknem se pomaknuti 20 milijuna godina prema današnjici. Ovo su, znači, kontinentalna područja. Vidite da je u to vrijeme gotovo sve bio ocean, vrlo malo je bilo zemlje. Ovo je plitko more, a ovo tamno je duboko more, ocean. I sad ćemo vidjeti, polako ćemo se kretati. Evo, sad smo na 500 milijuna godina. Kontinenti se uglavnom kreću prema sjeveru i prije 420 milijuna godina, evo, ova crvena točka je buduće područje današnje Istre. Znači, još smo daleko na južnoj hemisferi, idemo dalje prema sjeveru. Prije otprilike 300 milijuna godina bili smo vrlo blizu ekvatora. Evo ga, prije 260 milijuna godina smo već prešli sjeverno od ekvatora. Ovo je zadnji superkontinent Pangea, ovo je Pantalasa, superocean, znači tad su gotovo sva kopnena područja bila jedna zajednica. Nakon toga je došlo do kretanja i dalje prema sjeveru i vidjet ćete kako se i mi krećemo prema sjeveru. To cijelo vrijeme su zapravo, smo u području gdje nastaju plitkovodni karbonati. Evo ga, ovo su već sad najstarije naslage u Istri. Ovo je, evo, područje otprilike Limske drage. Tu smo došli negdje do 30 stupnjeva sjeverne zemljopisne širine, to je otprilike današnji Egipat. I onda smo se jedno vrijeme zadržavali tu, da bi onda na kraju krede krenuli prema sjeveru i evo, sad se zapravo počinje formirati Europa. Ono što je tu bitno, znači od morskih područja s udarom blokova nastaju planine. I to je ono što zapravo, evo, što danas imamo i tu su nastali svi rasidi koje danas imamo. Prije 20 milijuna godina ovo je Panonsko more, znači područje današnje sjeverne Hrvatske, Mađarske, Rumunjske, Srbije, to je bilo Panonsko more u to vrijeme i evo, danas smo tu gdje jesmo. Pitanje koje smo drugo rekli da ćemo probati odgovoriti u ovom predavanju je, to će biti kratko, vidimo li posljedice kretanja kontinenata u Istri i je li Istra geološki mirna? Vidimo li posljedice? Vidimo definitivno. Evo, jedan lijepa šetnja, planinarska prava. Ako krenete iz Plomina, dođete na Sisol, na južni dio masiva Učke i gledamo dalje prema Učki, prema sjeveru. Ovdje je Čičarija,
ovo je Čepičko polje i Boljonsko polje, ovo je Kvarnerski zaljev, evo tu je negdje Rijeka i Opatija. Ako pogledamo prema sjeveru, vidimo da Učka zapravo predstavlja jednu blagu strukturu na kojoj odjednom vidite ovaj neobični vršni dio. Kada pogledamo geološki profil, ovo je flišni bazen, to je ovo ovdje. Ovo je ono što mi zovemo antiklinala Učke, vrlo blago povijena jedna struktura, a ovaj mali vrh, to je navlaka Učke. To je vrh Učke koji je zapravo geološki potpuno drugačiji od onog na čemu leži. Mi kad gledamo stijene tu i stijene tu, one su vrlo različite. Ove su puno mlađe nego što su ove dolje. Tako da već po tome vidimo da one nikako nisu mogli biti zajedno u geološkoj prošlosti. Jednostavno što se dogodilo, nakon što se već Čičarija sudarila sa područjem današnje sjeverne Istre, ovaj mali komad je prešao preko cijele Čičarije i došao je otprilike iz područja današnje Klane. Znači nekakvih 30 km je krenuo prema jugu i popeo se na sami vrh Učke. Ovo je drugi pogled sa juga, znači ovo je antiklinala, ovdje su najmlađe naslage, ovo su opet sasvim drugačije naslage navlake Učke. Isto to se vidi i recimo s Čičarije. Vidite da ovo stvarno ne odgovara ovome što se nalazi ispod. Ovo je taj dio koji se jednostavno doklizao na današnji položaj. I isto se tako vidi iz Vidikovca kod Vele Drage da imate taj dio koji jednostavno sasvim neobično stoji na vrhu Učke. Nešto što se još vidi posljedica tektonike, izrazita erozija, recimo ovo su oni tornjevi blizu ulaza, znači kanjon Vele Drage, blizu ulaza u tunel Učka. Slično vidimo i na Čičariji, znači ovo je pogled sa otprilike Poklona, malo dalje od Poklona prema istarskoj strani. Ovo je kanjon Vele Učke, ovo je Pazinski flišni bazen, a ovo su već stepenice koje pripadaju Čičariji. Čičarija je jedna potpuno drugačija struktura. Evo, ovo je otprilike, ovaj naš kolega napravio doktorat. Vidite, ove stepenice su zapravo, svaka stepenica je jedna, mi to zovemo ljuska, kojom su stijene jednostavno natisnute jedne na drugu prema jugu. Ovo je slično situacija i u tunelu Učka. Tunelu Učka zapravo, ako gledamo geološki, je na površini uglavnom na Čičariji, samo je mali dio na Učki, jer je zapravo ovaj cijeli dio na površini zapravo pripada Čičariji, samo ovaj dio pripada stvarno Učki, to je antiklinala Učke. I ono što je ovdje zanimljivo, znači ovo je jedna velika navlaka gdje su puno starije naslage došle na vrlo mlade naslage, to se vidi i u tunelu. U tunelu na 1600 metara udaljenosti od ulaza je jedna velika kaverna u kojoj je pronađena velika količina vode i danas se Opatija nekakvih više od polovice napaja upravo iz te kaverne u Učki. Sad se evo radi i druga cijev. Znači isto tako izrazita tektonika. Puno rasjeda i vrlo monumentalne strukture. Kako je to moguće onda da je Istra geološki mirna kad kažemo da je mirna? Ako pogledamo geološku kartu ovog dijela, znači središnje, zapadne i južne Istre, onda vidimo, evo ovo je karta Rovinj 3, nova karta, ako je povećamo, evo ovdje je Rovinj, na najmlađim jurskim naslagama, vidimo da također postoje rasjedi. Ali za razliku od ovih rasjeda o kojima smo sad govorili, ti su rasjedi vrlo mali, vrlo zanemarivih pomaka, geološki gotovo beznačajni. Znači, tamo su pomaci po 3-4 tisuće metara vertikalni i nekoliko desetaka kilometara horizontalni. Ovdje su pomaci samo 50 metara ili 60 metara. Znači, ovaj dio Istre je stvarno puno stabilniji. Ali nešto što je vrlo bitno je upravo to. Ovaj dio Istre uopće ne pripada Dinaridima. Znači, ovo je Panonski bazen i strukture tamo koje su nekadašnja Europa. Ovo je sve dio nekadašnje Afrike, Alpe, Karpati i Dinaridi. A ovo je taj dio stabilne mikroploče
znači ovaj dio Istre na kojem smo sad pripada njemu i stvarno je geološki izuzetno miran. Ono što je bitno je i to da je i područje Učke i Čičarije geološki mirno. Zašto? Tu ima puno rasjeda, ali ti rasjedi nisu geološki aktivni. Tako da, ovo što vidite, ovo su potresi u zadnjih otprilike 2300-400 godina. Znači, ovo su epicentri. Što su manje točkice, to su slabiji potresi. Ovi veliki potresi su potresi do 2015. godine. Ovo su potresi jači od 6 magnitude. I ako pogledate, vidite da su najgore zone što se tiče potresa područje Zagreba, ovo je područje Petrinje, ovo je područje zaleđa Rijeke, isto jedno tektonski vrlo aktivno područje sa dosta jakim potresima u zadnjih 150 godina i najgore područje svakako južne Dalmacije, tako da to područje prema Albaniji i Grčkoj koje danas ide, vidite da su to stvarno vrlo, vrlo brojni potresi. Za razliku od njih područje Istre geološki gotovo netaknuto. Seizmolozi s kojima puno surađujemo zapravo kažu da najveće potrese u Istri bilježe kada pucaju mine u kamenolomu. Jer stvarno, to je ono što oni stvarno zabilježe na svojim uređajima. Zato jer jednostavno, tektonika u Istri je izuzetno slaba i neaktivna i ono što je, barem što se tog tiče, možete biti mirni. Ono što vam se ovdje dogodilo kad je bio petrinjski potres je to upravo ovaj dio tu je nasuti teren i ono što je na čvrstoj stijeni to je otok ili kopno, to je sigurno bilo puno manje se treslo nego ovaj dio koji je nasut. Tako da onaj ko je osjetio na nekakvom višem katu potres, to je stvarno bilo ništa prema onom kako se to osjetilo u sjevernoj Hrvatskoj. I s time da je Istra geološki mirna, možemo onda jednu mirnu sliku za kraj. Hvala lijepa. Hvala. Ako ima kakvo pitanje? Ili je sve jasno ili je sve nejasno? Recite. Evo, dajte recite. Htjela bih vas pitati, vi kao znanstvenik geolog, kako vidite budućnost i Istre i Europe? Da li možete vi svojim znanjem ili nastojanjem na vrijeme obavijestiti stanovništvo? Da li se može nešto predvidjeti unaprijed ili ne? Evo, molim vas, odgovorite. Hvala lijepo. Znači ovako, geologija ima jednu strašnu mogućnost predviđanja zato jer znamo za događaje koji su se dogodili u davnoj prošlosti. I mi znamo, recimo, ne znam, kako su masovna izumiranja započela, zašto su započela, kako su završila i to je ono što je možda malo ružno za reći, ali u povijesti geološkoj je postojalo 5 masovnih izumiranja, čovjek je napravio 6. I ono što mi danas radimo, mi smo ubrzali izumiranje vrsta, kako kojih skupina životinja i biljaka, od 10 do 100, pa čak do 1000 puta brže nego što je normalan prirodni slijed. Znači, onaj udar meteora, asteroida u krajem krede na prelazu Palogen je ubio nekakvih 60% svih vrsta na svijetu. Onaj prije 300 milijuna godina, 251 milijun godina je ubio 96% cijelog života na zemlji. Ono što mi danas radimo, nažalost, poprilično se približavamo tim strašnim brojevima i nešto što bi mi trebali svakako zaustaviti je to da zapravo smatramo da smo jači od prirode i evo prije nekakvih mjesec dana je ukupna masa svega što je proizveo čovjek prvi put u povijesti prešla ukupnu masu biomase na svijetu. Što znači da svi mikrobi, biljke, životinje zajedno su lakši nego ono što je napravio čovjek. Znači čovjek mijenja prirodu nesmiljeno. Nešto što radimo klimatske promjene, u čem bi sigurno mogli biti bolji.
klimatske promjene nisu samo bitne, evo mi govorimo, evo za Rovinj je sigurno bitno hoće li se morska razina podići. Ali podizanje morske razine za razinu čovjekovog života ili naše 2-3 buduće generacije razmjerno malo. Ali ono što mi radimo sa 1 stupnjem zagrijavanja oceana, 500 km se sjeverno i južno širi područje u kojem nastaju harikeni, znači ove razorne, strahovito razorne oluje. Mi današnje vrijeme koje imamo je dobrim dijelom posljedica, mi u Mediteranu smo razmjerno zaštićeni, pa opet već i mi u svojem skromnom iskustvu životnom možemo reći da su puno gora klima dolazi. Ono što možemo sigurno napraviti, smanjiti utjecaj plastike koja je strašna, koja oceane, mislim kad pogledate da usred oceana žive ribe koje u sebi imaju plastike nevjerojatnu količinu, to su znači neke stvari koje čovjek zbog svog komoditeta, potrošnje energije, to je nešto što moramo promijeniti, jednostavno je to neodrživo. Znači, neke stvari koje moramo napraviti ubrzavaju znatno stvari koje su prirodne. Recimo, ako gledamo postala je rasprava promjena klime je prirodna stvar. Mi zadnjih 2,5 milijuna godina imamo izmjenu ledenih doba i interglacijala. Mi živimo sad u interglacijalu. Da nema čovjeka, mi idemo sad prema jednom ledenom dobu za možda 2-3 tisuće godina. Tako je nekakav ritam u zadnje vrijeme uspostavljen. Ali ono što će čovjek će napraviti to da promijeni klimu dovoljno da modificira i taj prirodni slijed koji je već, evo, može biti dosta nezgodan. Mislim, neće se ništa promijeniti. Mi možemo preživjeti danas i ledeno doba i možemo preživjeti ove vrućine koje nam slijede, ali jednostavno neodrživo je jednostavno takav jedan neplanirani i sebičan razvoj, evo tako da kažem. Tako da ono što mi radimo, mi pokušavamo, evo ne znam, možemo sad u području Petrinje, što radimo one rupe koje se otvaraju u tlu, radimo istraživanja da pokušamo maksimalno predvidjeti gdje bi se mogle otvarati. Potrese, nažalost, ne možemo predvidjeti, ali možemo predvidjeti gdje bi u kojem području bilo statistički vjerojatno očekivati potres. Znači, možemo upozoriti da ove, recimo, situacija koja se kod nas dogodila sa zadnjim potresom u Zagrebu i u Petrinji, da su se takvi potresi dogodili u Kaliforniji, šteta bi bila zanemariva. Recimo, u Nepalu kad je bio potres prije nekoliko godina s 5.000 mrtvih, takav potres u jugoistočnoj Aziji bi barem 30 do 40 tisuća mrtvih bilo, računa se da bi od takvog potresa bilo 3 do 4 mrtva u Kaliforniji. Znači, jednostavno neke stvari bi trebalo slušati znanost i trebalo bi slušati struku i trebalo bi malo promijeniti nekakav, ajmo reći, način života. Evo, ništa, hvala.